Ukrajinski predsjednik Volodomir Zelenski optužio je danas Zapad za nedostatak hrabrosti dok se njegova zemlja bori da, kako je rekao, spriječi rusku invaziju. Razgovarao sam danas sa braniocima Marijupolja. U stalnom sam kontaktu sa njima. Njihova odlučnost, hrabrost i čvrstina su zapanjujući, rekao Zelenski u video obraćanju, prenosi agencija AP. Kada bi imali samo 1% hrabrosti oni koji su 31 dan razmišljali kako da predaju desetine aviona i tenkova, kazao je ukrajinski predsjednik. Vojna pomoć zapadnih zemalja do sada nije uključivala borbene avione, a predlog da se poljski avioni prebace u Ukrajinu preko Sjedinjenih Američkih Država odbačen je zbog zabrinutosti NATO o uvlačenju u vojni sukob sa Rusijom, navodi američka agencija. Pa ko je zadužen za Euroatlantsku zajednicu? Da li je to još Moskva, zahvaljujući svojoj taktici zastrašivanja? Upitao je Zelenski i dodao da njihovi saveznici moraju da pojačaju pomoć Ukrajini.